Draghi Nancy, Evo, guarda. Un museo di Gran Davanti, Gatto Museo Avanti, partiremo prima un trappolato, le amiche e facciamo un po'. Ma a me sono nascere da un lato, prve predmete prošlog stoljeća i sad ćemo vidjeti što će nam Gordana reći. Ajde Gordana, kreći. Muzej. Eto ga, mi smo stigli u muzej i mi se vidimo unutra. S nama je gospođa Arijana, muzejski vodič. Evo, ona će ukratko, mi smo inače u starom gradu, u dvorcu u stvari, gdje je i muzej ujedno. Grada Varaždina, znači to je dvorac RDD, je li tako? Ne, to je, popularno ga zovemo Stari grad. Stari grad, ali sam objekt je nekad bio dvorac. Tako je, bio u vlasništvu obitelji Erded i o tome ćemo reći nešto malo kasnije kad do gore krenemo, kako je Gordana i rekla. Ono što trebamo reći je da je ovo kulturno-povijesni odjel muzeja, znači da muzej ima i još neke odjele koje ćete možda moći posjetiti sa Gordanom i Draženom u nekom drugom nastavku. Mi ćemo ovdje na ovoj lijepoj maketi, na našoj recepciji, znači kad uđemo u muzej, prvo uđemo maketa, tu ćemo reći nekoliko važnih detalja. Treba isključiti. Možete malo pričati o maketi i gdje se nalazi. Znači ja sam njima rekla gdje su, da je maketa tu. Okay. Znači mi smo sada kod makete koja prikazuje jednu jako zanimljivu situaciju. Grad sa kraja 16. stoljeća. Ovdje ćemo pokazati kako je grad tada izgledao i reći usput kratko zašto nam je to 16. stoljeće jako važno. Važno je jer je sredinom 16. stoljeća napravljena velika pregradnja i obnova utvrde. Ona je pregrađena u tada jako modernom obliku. Ako pogledate bliže ovi plavi dijelovi na maketi, kao što možete pretpostaviti, to je voda. Znači tada najmoderniji način, takozvani Wasserburg, to je njemački termin koji se uvriježio i kod nas, to znači grad na vodi. Znači posebnim sustavom kanala je dopremana voda iz rijeke Drave i ona je okruživala čitav grad, znači sva ta grabišta su bila ispunjena vodom, a tu gdje je taj kompleks starog grada, koji je nekako posebna cjelina, kao što možete vidjeti, kompleks starog grada i sam grad Varaždin su dvije, recimo to tako, odvojene cjeline i bile su odvojene i administrativno. Kad gledamo taj vodeni pojas, kad pogledamo bolje, možemo vidjeti ovdje, znači mi se sad nalazimo ovdje, tu je utvrda. Ono što je danas isto sačuvano je ovaj pojas takozvanih bedema, mi to zovemo bedemi, to su nasipi od nabijene zemlje, unutar kojih je znači u tim koritima, u grabištima bila voda. Stari grad je znači imao dvostruki pojas vode i ovdje u ovom nepravilnom četverokutu smjestio se sam grad Varaždin. Ako pogledate bolje, bio je okružen zidinama, znači bio je opasan zidinama. One danas više ne postoje. One su srušene početkom 19. stoljeća da bi se grad mogao slobodnije širiti i spajati sa predgrađima. Isto tako nema niti vode koja je bila okolo. Možda je zanimljivo samo reći da je ovo što vidimo danas, što vidimo ovdje na maketi unutar zidina, to je danas najuži centar grada Varaždina. Tada u to vrijeme u 16. stoljeću bilo je samo dva moguća ulaza ili izlaza iz grada. Pa tako ovdje imamo južna gradska vrata gdje je ovaj mostić. Kad bi išli tamo južno bi došli jeli prema Zagrebu i sjeverna gradska vrata.
Ove male rupice, to znaju pitati posjetitelji, to su bili javni bunari u gradu. Evo, mi se sad nalazimo na prvome katu, u prvoj izložbenoj prostoriji stalnog postava, znači kulturno-povijesnog odjela. Ova nam prostorija govori o najstarijoj povijesti grada i još o nekim važnim točkama u povijesti, pa bih ja istaknula ovaj dokument koji nam je ovdje na zidu. On nam je jako važan zato jer se u njemu Varaždin spominje prvi puta u povijesti, znači prvi puta ikad se spominje ime grada. To je bilo 1181. godine, znači u 12. stoljeću, i po sadržaju dokumenta mi znamo da je Varaždin postojao i prije toga, ali ne znamo nekakve detalje o njegovom osnivanju ili o početku gradnje. Znači, spominje se pod imenom Garestin, zato jer je dokument pisan latinskim jezikom i Garestin je jedan latinizirani oblik imena Varaždin. Isto tako ovdje imamo još jedan važan dokument za povijest grada. To je jedna povelja kojom tadašnji hrvatsko-ugarski kralj Andrija II. On daje Varaždinu povlastice slobodnog i kraljevskog grada. Zanimljivo je spomenuti da takve povlastice je Bela IV. Dao Zagrebu kasnije, znači jedno 30-ak godina kasnije, pa možemo reći za Varaždin da je prvi grad na sjeveru koji je postao slobodni i kraljevski grad. To je sam početak 13. stoljeća. Ili imate neku ideju da ispadne ko razgovor? Pa, evo... Mislite, tu je neko žezlo, da, nešto? Da, tu je žezlo, a tu su pečati grada, stari pečati grada Varaždina, znači... Mm-hmm. Evo, pa možemo reći nešto o žezlu. Prvo, obično kada vidimo žezlo, onda nas to asocira na nekakve vladare ili kraljeve. Ovo žezlo nije pripadalo vladaru. Bilo je žezlo gradskog sudca. Za gradskog sudca možemo reći da je bio, kako bih to rekla, možda najvažnija osoba u gradu. Znamo to usporediti nešto kao danas gradonačelnik, ali imao puno veće ovlasti. Znači, gradski sudac je birao se jednom godišnje i zanimljivo o danu Martinja, što je bilo jučer, 11. Znači, svake godine se birao, ako je svoju funkciju obnašao pošteno i dobro, se mogao puno puta birati uzastopce. Znači, on je sudio u svim sudbenim procesima i sve zakone i odredbe nosio u gradu. Ovo žezlo, mogli bismo reći da je simbolično najvažniji predmet u muzeju, zbog toga što nekako je bilo iskaz časti te osobe. I vlasti na neki način. Pa da, uvjetno rečeno možemo reći. Ono je iz 15. stoljeća, s time da je u kasnijem dobu, u 18. stoljeću, je preuređeno i ukrašeno ovom lijepom jabukom, kako mi to stručno zovemo, gore sa poludraguljima. I isto tako na samom vrhu ovdje je tada dodan grb grada Varaždina, kojeg ćemo vidjeti ako uspije Dražen zoomirati u ovoj maloj vitrini. Pa možda možemo pokazati taj grb grada. Tu bliže, malo bliže. Jel ga vidite izbliza? To je ovo. Ovaj, da. Ovaj ovdje. I detalje vidite? Dakle, ovdje vidimo isto jedan jako važan predmet za povijest grada. To je veliki pečatnjak grada Varaždina sa prikazom grba, koji je i danas službeni grb grada. Ako se približimo bliže, možemo vidjeti da je to jedno polje u kojem je na podlozi
prugastoj, prikazana jedna kula. Sa lijeve strane kule je šestokraka zvijezda, sa desne je polumjesec, a iznad tog polja je anđeo. Anđeo je gore koji obgrljuje taj grb. Za Varaždin se zna reći da je grad anđela, pa ne znam točno da li ta možda priča se može povući od tog grba grada gdje je anđeo još na jedan simbolički način u staro vrijeme štiti grad. Znači, pečatnjak je iz 1464. godine, originalan, i njime su se pečatili pečatnim voskom svi važni dokumenti. Evo ovdje na ovom... Na ovom velikom portretu vidimo jednog pripadnika obitelji Erdedi. Obitelj Erdedi nam je jako važna za stari grad, zato jer je bila vlasnikom više od 300 godina uzastopci, znači više od bilo kojeg drugoga vlasnika, sve do 1925. Znači, obitelj Erdedi je bila vlasnik, zadnji vlasnik, i te godine je grad otkupio od zadnjeg Erdedija utvrdu i dao ju je na korištenje muzeju. Zanimljivo je reći da je muzej osnovan iste te godine, 1925. i sada za par dana, znači 16.11. se muzej otvorio, 16.11. evo ima 97. rođendan, sada za koji dan. Na ovom portretu vidimo jednog važnog gospodina, to je bio Franjo Nadaždi. Znači, kao i na ovom prethodnom portretu, živio u 18. stoljeću, prethodni je isto iz 18. stoljeća. Franjo Nadaždi nam je važan jer je bio hrvatski ban, znači ban Hrvatske, Slavonije i Dalmacije, i u vrijeme njegovog banovanja je vladala jedna jako važna kraljica i carica, važna za ovo područje sjeverno Hrvatske, to je Marija Terezija. Možda niste znali, Varaždin je jedno kratko razdoblje u povijesti. Bio je glavni grad Hrvatske. Znate, bravo, znači bio je glavni grad Hrvatske, zato jer je carica i kraljica osnovala Hrvatsko kraljevsko vijeće i odlučeno je bilo da sjedište bude u Varaždinu. I kako je to bilo nešto, kao možemo reći, kao prva vlada, se onda smatralo, je li, da je Varaždin glavni grad. Mislim da je to bilo do požara, ako se ne varam, i onda je poslije požara prebačeno to u Zagreb. Tako je. Sve znate. Znači, to je bilo do tog katastrofalnog požara. Kad mislim kažem... da to u jednoj, čak Marija Juri Zagorka opisao u jednoj knjizi. Uh-huh. Mislim, u Kontesi Nere, čini mi se. Da. Ako se ne varam, čitala sam knjigu. Trebamo Kontesu Neru ponovo čitati da se podsjetimo. Znači, tako je, Gordana, 1776. je došlo do tog nemilog požara. Postoje zapisi da je grad gorio, znači, puna 3 dana i 3 noći. I nakon toga je više od 80% grada u stvari bilo uništeno. I nije preostalo drugo nego da se uprava, administracija, znači da se sve prebaci u Zagreb. I kako ste lijepo rekli, od tada pratimo povijest Zagreba kao glavnog grada. Evo, mi se sad nalazimo na prvome katu, u prvoj izložbenoj prostoriji stalnog postava, znači kulturno-povijesnog odjela. Ovo nam prostorija govori o najstarijoj povijesti grada i još o nekim važnim točkama u povijesti, pa bih ja istaknula ovaj dokument koji nam je ovdje na zidu. On nam je jako važan zato jer se u njemu Varaždin spominje prvi puta u povijesti, znači prvi puta ikad se spominje ime grada. To je bilo 1181. godine, znači u 12. stoljeću, i po sadržaju dokumenta mi znamo da je Varaždin postojao i prije toga, ali ne znamo nekakve detalje o njegovom osnivanju ili o početku gradnje. Znači, spominje se pod imenom Garestin, zato jer je dokument pisan latinskim jezikom i Garestin je jedan latinizirani oblik imena Varaždin. Isto tako ovdje imamo još jedan važan dokument za povijest grada. To je jedna povelja kojom tadašnji hrvatsko-ugarski kralj
Andrija II. On daje Varaždinu povlastice slobodnog i kraljevskog grada. Zanimljivo je spomenuti da takve povlastice je Bela IV. Dao Zagrebu kasnije, znači jedno 30-ak godina kasnije, pa možemo reći za Varaždin da je prvi grad na sjeveru koji je postao slobodni i kraljevski grad. To je sam početak 13. stoljeća. Ili imate neku ideju da ispadne ko razgovor? Pa, evo... Mislite, tu je neko žezlo, da, nešto? Da, tu je žezlo, a tu su pečati grada, stari pečati grada Varaždina, znači... Evo, pa možemo reći nešto o žezlu. Prvo, obično kada vidimo žezlo, onda nas to asocira na nekakve vladare ili kraljeve. Ovo žezlo nije pripadalo vladaru. Bilo je žezlo gradskog sudca. Za gradskog sudca možemo reći da je bio, kako bih to rekla, možda najvažnija osoba u gradu. Znamo to usporediti nešto kao danas gradonačelnik, ali imao puno veće ovlasti. Znači, gradski sudac je birao se jednom godišnje i zanimljivo o danu Martinja, što je bilo jučer, 11. Znači, svake godine se birao, ako je svoju funkciju obnašao pošteno i dobro, se mogao puno puta birati uzastopce. Znači, on je sudio u svim sudbenim procesima i sve zakone i odredbe nosio u gradu. Ovo žezlo, mogli bismo reći da je simbolično najvažniji predmet u muzeju, zbog toga što nekako je bilo iskaz časti te osobe. I vlasti na neki način. Pa da, uvjetno rečeno možemo reći. Ono je iz 15. stoljeća, s time da je u kasnijem dobu, u 18. stoljeću, je preuređeno i ukrašeno ovom lijepom jabukom, kako mi to stručno zovemo, gore sa poludraguljima. I isto tako na samom vrhu ovdje je tada dodan grb grada Varaždina, kojeg ćemo vidjeti ako uspije Dražen zoomirati u ovoj maloj vitrini. Pa možda možemo pokazati taj grb grada. Tu bliže, malo bliže. Jel ga vidite izbliza? To je ovo. Ovo je, da. Ovo je ovdje. I detalje vidite? Dakle, ovdje vidimo isto jedan jako važan predmet za povijest grada. To je veliki pečatnjak grada Varaždina sa prikazom grba, koji je i danas službeni grb grada. Ako se približimo bliže, možemo vidjeti da je to jedno polje u kojem je na podlozi prugastoj prikazana jedna kula. Sa lijeve strane kule je šestokraka zvijezda, sa desne je polumjesec, a iznad tog polja je anđeo. Anđeo je gore koji obgrljuje taj grb. Za Varaždin se zna reći da je grad anđela, pa ne znam točno da li ta možda priča se može povući od tog grba grada, gdje anđeo još na jedan simbolički način u staro vrijeme štiti grad. Znači, pečatnjak je iz 1464. godine, originalan, i njime su se pečatili pečatnim voskom svi važni dokumenti. Sad smo u drugoj izložbenoj prostoriji koja nas sjeća na jednog jako važnog Varaždinca, znači na Vatroslava Jagića. On je rođenjem Varaždinac, a svojim radom i značajem možemo reći da je bio Europljanin. Bio je filolog, dakle jezikoslovac, i slavista, znači proučavao je slavenske jezike. Napisao je niz stručnih radova na te teme i bio je pozivan na najveća i najvažnija sveučilišta tada kao predavač. Ovo što imamo u kadru je jedna jako lijepa bista koja prikazuje Jagića, koju je izradio Ivan Meštrović.
izradio je od bronce. I ako možemo baciti pogled na ovu drugu stranu, tu možemo vidjeti Jagićevi studenti iz Beča su poklonili, znači donirali su muzeju ovaj njegov lijepi pisači stol i stolac i ovu kantu za, kantu za otpatke papirnate. I u vitrini, u pozadini vitrine je uvećanje fotografije na kojoj vidimo Vatroslava Jagića koji pozira, naslonjen upravo na stol koji je ovdje izložen. A tamo slika? To je Sakcinski. To je tu. Znate one igre kad tražiš uljeza? Ja sam pokušala isposlovati da oni nju skinu privremeno, ali o njoj onda ne govorim jer da. Nema smisla da je tu. Mi se sad nalazimo u cehovskoj sobi. Jedna kružna kula, kao što se možda može vidjeti na snimci. Ona je nastala, ako se sjetimo makete, upravo za vrijeme one velike obnove u 16. stoljeću. Takve kružne, masivne kule su se tada gradile. Ono kao zanimljivost možda možemo reći odmah na početku, prije nego spomenemo predmete koji su izloženi. Znači ovdje možemo jako dobro vidjeti, evo Gordana da pokažemo, da. Jako dobro možemo vidjeti kolika je debljina zidova. Znači debljina je sve odavde, pa sve tamo, još onaj dio izvan prozora, tako otprilike taj zid je debljine negdje moje visine, tako. Otprilike bi tako bio u ovoj kuli. Tu je sačuvan i najstariji kamen, ne najstariji, nego najveći. Znači, ovdje je sačuvan najveći kamen otvorenog ložišta. Tako sjetimo se da u to vrijeme od turske vojske, znači zato je bilo pregrađeno, to smo propustili reći kod makete u žurbi. Znači, prijetila je opasnost od turske vojske. Ovdje nije bilo adaptirano za stanovanje, nego radi obrane, tako da je tu bila vojska i straža. I... Kao kula stražarnica, mislim ovaj dio bio kao kula stražarnica. Pa, vjerojatno je tu straža se grijala i, kako bih rekla, provodila svoje vrijeme. Ona je imala dobar pogled jeli, na ovaj dio prema jugu. Ova kula kroz koju ste prošli, koju možete snimiti kasnije, vi to možete sve izrezati, jel da Dražene, sad mi je tu malo neobavezno. Ona je kula stražarnica. Ona. Aha. Vidite? Ta, ona se baš tako i danas zove. Ja mislim da sam pročitala to na onome... Je, ona baš je tako. Ok, tu je zgodno bilo reći debljinu zidova, kamin. Ono što sam ja malo, to sve, ja sam ponovila, ovo je, nije najstariji, jer ne znamo koji je najstariji, ali je najveći. Ona je bila oznaka trvenuti, taj naziv cimer, ona je bila cimer, taj znak iznad mjesta trgovanja, iznad trgovine, kao i mnogi cimeri ostali koji ovdje visa, ako nam Dražen može to snimiti, na primjer ove potkovice ovdje. Znači ovdje gore imamo potkovu i male potkovice, pa onda tamo niže je jedan kotao. Pa to su ključevi? To nisu cimeri, to su majstorski radovi. Onda tu imamo jedan jako lijep pišek divljem čovjeku, zum Wildermann. To je cimer koji je označavao, smatramo nekako najstariji varaždinski hotel. Jedno svratište tada bi se to zvalo, imamo i godinu dolje, 1816. Ili recimo ovaj ključ gore prema vratima. To su bili sve cimeri. Za morsku sirenu je zanimljivo reći da se njezina kopija danas nalazi na glavnom gradskom trgu, na Korzu, iznad trgovine Kraš je smještena. Ovo je kopija, tamo je kopija izrađena, jeli, original je dan na čuvanje muzeju da bi se sačuvao. Ona je predstavljala, bila je oznaka trgovine, kako bih ja to rekla, nekako egzotičnom ili rijetkom robom. Tako vidimo da je
Ona simbolički ima to sidro, je li, pa nas to nekako asocira na brodove, na daleka mora. U biti to je bila roba iz nekih dalekih prekomorskih zemalja, nešto kao recimo začini, mješavine nekakve razne tog bilja. Pa mnogi materijali koji se nisu mogli tu nalaziti. Da, na primjer čajevi isto tako, kakaovac od kojeg radimo čokoladu, pa i kava kasnije. I u takvim trgovinama sa takvom egzotičnom robom su često smo mogli naći uzorke svilenih tkanina. Znači nešto što je bilo ekskluzivno, što je bilo ovdje jako rijetko. Ono što je zanimljivost, tu imamo i ovog malog viteza. Taj mali vitez je jedini vitez u dvorcu danas. I on je isto bio cimer. Isto tako njegova kopija. Tako je, bravo. Znači to je bila oznaka trgovine željeznom robom. I danas se na originalnom mjestu, isto na korzu, nalazi kopija viteza, odnosno železnog čovjeka. Železnog čovjeka, kako bi ovdje rekli. Ovdje imamo i niz škrinja. Znači uz rubove prostorije i u samom središtu. Škrinja je bila jako važan predmet za ceh. Ona se čuvala se znači u domu ceh meštra koji je bio glavni majstor u cehu i čuvala je najvažnije predmete, razne vrijedne dokumente, pečate, znači novac i tako dalje. Ono što je svaki ceh imao je bila i cehovska zastava. One su bile dimenzijom jako velike i svilene, nažalost ih nemamo izložene zato jer nisu u dobrom stanju da bi bile izložene. Bile su visine po 2, 3, 3,5 metra, ali ono što imamo ovdje su slike koje su bile aplicirane u središte te zastave. Tu imamo jako lijepo simbolički prikazano, nismo rekli šta su cehovi. Ceh je u stvari, to cehovi su bili udruženja majstora različitih obrtnika. Obrtnika, tako je, znači obrtnika iste struke i trgovaca. Ovdje imamo jako lijepo simbolički te škare, je li, pa možemo zaključiti da je to krojački ceh ili šnajderski, kako su ga zvali. Imamo i godinu iznad tih škara, drže ih dva lava. I gore su dva imena, to su bila dva imena majstora iz tog ceha. Znači, s jedne strane nam je simbolom bilo prikazano na neki način koji je to ceh, a s druge strane je bio prikazan patron, odnosno svetac zaštitnik. Sad, već kad snimamo sa ove strane, tu vidimo da je to ceh zidara graditelja, jer vidimo tamo u pozadini, je li, vrlo je jasno da se gradi nekakva građevina. Ona nije u Varaždinu, nego je tako nekako iz mašte autora nastala. U svakom cehu je znači bilo i propisano školovanje. Sve ono što određeni, je li, naučnik treba proći da bi došao do tog naziva majstora. I u tom jednom složenom sustavu postojao je zadnji taj ispit gdje je svaki prijavljeni, kako bih rekla, koji je pretendirao da postane majstor, morao izraditi majstorski rad. Pa tako da ovi ključevi u stvari nisu ključevi nekih velikih vrata koje su se mogle otključavati u gradu, to su ti majstorski radovi i ovdje imamo jedan divan majstorski rad ceha. Kao što su danas mature, recimo. Da, to je, tako je. To je znači ispit znanja, da. Jako rigorozan, kažu, ali je morao biti i nekakav dio, praktični dio ispita gdje su morali pokazati da li oni imaju tu spretnost i tu vještinu i to znanje za izraditi praktično predmet. Pretpostavljam da su morali onda objasniti kako su šta radili, kako su šivali, kako su nešto. Da, taj ispit je bio jako, jako strog. Nije mogao svatko proći. Ove čizmice su znači isto bile majstorski rad, nisu bile namijenjene da bi ih netko nosio, nego su bile izrađene u tu svrhu i vrlo često su se majstorski radovi izrađivali u malom mjerilu.
Što mislite, zašto? Pa to je kao uzorak bio. Bio uzorak, ali je bilo puno teže u stvari izraditi malu cipelicu nego izraditi cipelu u nekoj prirodnoj, recimo u prirodnoj veličini. Evo. Znači, mi smo sad, ja mislim, tu uglavnom kao najstarijem dijelu dvorca. Tako je. Znači, mi se sad nalazimo u unutrašnjosti najstarije kule dvorca. Ona je datirana u 14. stoljeće. Znači, to je puno prije one situacije na maketi. I iz vremena 14. stoljeća ne možemo biti sigurni kako je izgledao stari grad, kako je izgledala utvrda. Postojala je ova kula, kada bolje pogledamo, ona nije kružna, je li? Ona je četvrtasta. U to vrijeme gotičko je bila moda, recimo to tako, da se grade četvrtaste kule, više vitkije, recimo. Tada nije ovaj pod ovdje postojao, to hoću reći. Znači, pod je tek dodan kasnije, kod nekih kasnijih pregradnji, da bi prostor bio funkcionalniji i da se dobije još jedan kat. Znači, kada je bio to glavni ulaz, kula je bila prolazna. I kao što možete vidjeti, ovdje je jedan nedostajući dio luka. Znači, zamislite kulu koja ima dva lučna prolaza i prolazna je. Znači, i kroz nju se ulazilo u samu utvrdu. Mi ne možemo znati kako je tada cijeli kompleks izgledao. Možemo zaključiti po nekim komparativnim primjerima koji su sačuvani, recimo takvih gradova ima u Poljskoj, pa onda je zanimljivo reći da je postojale su palisade, taj jedan sustav ograde ili zida od masivnih kamenih trupaca zašiljenih koji su bili zabijeni u zemlju, što je nekako glumilo ili tu kortinu, ili te zidove, nazovi tako, ili je bilo privremeno, a vrlo često i stalno. Znači, četvrtaste kule gdje je bilo sa sustavom palisada zatvorena sama utvrda. A ovo su isto dijelovi nekadašnjeg nečeg lovika, ukrasi ili što? Da, ovdje imamo tu jednu jako lijepu rozetu. Vidjet ćemo da na nekim kaminima je vrlo sličan rad sačuvan, pa možemo zaključiti da je to bio dio nekog kamina ovdje koji je negdje stajao. I ovo je zanimljiv dio, ova konzola, koja je bila ključni arhitektonski element, jer je ona držala, znači unutra je bila uglavljena jedna jako velika, masivna, da tako kažem, greda, jeli, koja je držala vrata. To je, bila su dva krila takva. I tu imamo grb predvidija. Tako je, to nam je važno spomenuti ovdje. Tu imamo jedan taj lijepi kameni spomenik sa prikazom čak dva grba. Kroz povijest smo rekli, spomenuli smo samo obitelj Erdedi. Vlasnici ovakvog zdanja su mogli biti samo plemići ili plemičke obitelji. I spomenuli smo da je obitelj Erdedi bila vlasnik više od 300 godina. Ovo ovdje je grb, upravo grb obitelji Erdedi. Važno nam ga je spomenuti zato što je to danas službeni grb Varaždinske županije, tako u svim dokumentima, vizualima, gostovanjima uvijek se to pojavljuje. Znači, taj povijesni nepromijenjeni grb obitelji Erdedi je grb Varaždinske županije. Prepoznati ćemo ga kako? Tu u središnjem polju, znači možemo dobro vidjeti kad smo blizu, tu ima jedan kotač, odnosno polukotač, iznad kojeg imamo jednu životinjicu. Životinju u stvari, nije mala kada je. To je kao kuna. To je jelen. A jelen. Znači imamo, tako je, imamo kotač i imamo jednog propetog jelena. I kad to imamo u središnjem tom dijelu grba, onda možemo ga, možemo razmišljati i naslutiti da pripada obitelji Erdedi. Ovdje, ovo je grb obitelji Ungrad. Obitelj Ungrad je bila vlasnik utvrde prije Erdedijevih, tako da je tada bilo još dvojno vlasništvo. Tu imamo i godinu, znači nekad nam na spomenicima tako je i uklesana godina, znači 1591. godina. Zanimljivo je kako su te dvije obitelji povezane.
Kako su se povezale? Povezale su se jednom udajom, odnosno ženitbom, vjenčanjem. Znači, Ungnad je imao kćer Ana Mariju, koja se udala za prvog Erdedija ovdje. To je bio Toma Bakač Erdedi. Oni iz Siska koji će gledati ovaj video će odmah znati. On je bio i vojskovođa, je li, i sa čitavom, u suradnji sa drugim vojskovođama, je ključnu ulogu imao u odbijanju Turaka kod Siska, ona velika bitka kod Siska. Tako da, to sam, znači, govorili smo o tome. Čak imamo u Zagrebu njegovu ulicu koja vodi prema Kaplanu. Tako je, bravo. Znači, Toma Bakač Erdedi je bio prvi taj, njihovim vjenčanjem, jel tako, i od tada utvrda prelazi u ruke obitelji Erdedi. Mnoge plemičke obitelji su kroz povijest bile vlasnicima. Tako, ne znam, spominju se grofovi Celjski, što imamo u zapisima i kronikama, grofovi Celjski, pa onda Jure Brandenburg, kasnije Korvini ili tako Ungnadi, pa do Erdedija kao zadnjih vlasnika. Evo, mi se sad nalazimo u dijelu muzeja, tri prostorije u nizu, gdje su izloženi predmeti iz zbirke stakla, keramike i satova u dnu. Dolje imamo najvrijednije satove koje muzej čuva. Sve što vidimo ovdje izloženo je nastalo od 16. stoljeća pa tamo prema kraju 19. odnosno čak početak 20. I moram napomenuti da sve ovo što vidimo ovdje je došlo u muzej donacijom, odnosno poklonom građana tada nakon osnivanja, koje je bilo 1925. kako smo rekli. Ništa od ovih predmeta nije bilo zatečeno u onom trenutku kada je grad otkupio utvrdu od zadnjeg grofa. Znači, donacije su bile jako važne i naravno muzej kasnije kroz godine raznim otkupima nadopunjavao zbirke. U ovom dijelu imamo keramiku i vrijedne predmete od porculana. Ovdje imamo primjer kako je bio postavljen jedan stolić za popodnevnu kavu ili kakao ili čaj. Da, tu je jedan, tako je, to je jedan tako, jako jedan privlačan primjer, je li, kako je mogao izgledati jedan bogati stol. I kod plemića ili bogatih građana stol je tako izgledao svaki dan, za svaki obrok. Tu imamo lijepo posuđe koje je, to je sredina 19. stoljeća. U dnu ove prostorije imamo najvrijednije satove koje muzej čuva. Neki su jako zanimljivi, pa ja mogu istaknuti recimo ovaj ovdje koji zovemo sat pila. A zašto ga zovemo sat pila? Zato što ima ovu jednu motku ili tu osobinu po kojoj kučište mehanizam radi tako da kučište klizi onda prema dolje. Eto, to nam je sat pila. Ili jedan jako zanimljiv... To je posjeći na kompas. Jedan zanimljiv predmet ovdje. Nije kompas, ali nam pokazuje neke druge zanimljivosti. Zove se
jednim tako jako složenim imenom armilarna sfera i na jedan složen način u stvari može pokazivati, znači u odnosu na nas promatrača. To je, moram spomenuti, to je bilo pomagalo u gimnaziji Varaždinskoj koju su osnovali Isusovci i dok je Isusovački red držao gimnaziju, ovo se koristilo kao nekakvo demonstracijsko pokazalo, demonstracijski jedan, kako bih rekla, sad morate prekinuti jer sam sve zabrljala, pomagalo, ne pokazalo. Znate kolika meni treba koncentracija da ja ne piskam? Bolje je da će bi okoli, moglo se onda... Tamo su vratašce, vidite? Da. Ako dođete tu bliže ćete vidjeti mala vrata. To je ovako, kao što je ova galerija vanjska tu, tako ima i gore. Kad dođemo na drugi, imate veliki kut pa da možete okretati i pokazivati. Tu je zgodno ovako isto ovo gore, ako možete u jednom trenutku malo im svod pokazati. Sada se nalazimo u kapelici dvorskoj. Ona je posvećena Svetome Lovri. Možda ne znamo puno o Svetome Lovri i kada je njegov spomendan, ali svi znamo za suze Svetog Lovre, Elda Gordana, za zvijezde padalice. To je 10.8. 10.8. Iako je znači ovo dio muzeja, zanimljivo je da se na taj dan, kad se obilježava Sveti Lovro, ovdje održava Sveta Misa, koja je čak i otvorena za javnost. I taj dan, jedini dan u godini, gdje dođe gospođa sa cvijećem i onda nam lijepo ukrasi oltar. Da kažemo nešto malo o kapelici, ona je prigrađena ovdje na samom početku 17. stoljeća. Ovaj oltar sa oltarnom slikom je originalan, znači na mjestu na kojem je bio postavljen kad je kapelica posvećena. Ono što je zanimljivo ovdje, ako možete zoomirati Dražene, tu na ovom tu podnožju stupa, tu isto možemo sad, mogli bi Elda Gordana, prepoznati da imamo oznaku, je li tako, je obitelji Erdedi, tog, kako smo spomenuli, taj polukotač sa tim propetim jelenom. A zašto ovaj orao i što je to? Pa to je kao carski orao, on je jako često bio prikazivan. Ono što je zanimljivije nam još od toga je ovaj prikaz na glavnoj oltarnoj slici gdje nam je prikazan Sveti Lovro. Znači, dolje lijevo je prikaz Svetoga Lovre. On je bio svetac katoličke crkve Lovro i bio je svetac mučenik, što znači da je mučeničkom smrću, jeli, umro. I da su palili na ranu. Tako je. I ono što imamo ovdje, to sam baš htjela spomenuti, da obično sveci mučenici imaju palme, i tako je. Odlično. Znači, oruđe tog... Da. Znači, oruđe tog mučeništva, nešto što pokazuje ili kako su mučeni, ili kako su umrli ili šta je tome, recimo, pomoglo, on drži rešetku roštilja. Jer je... Da, zapravo na roštilju su dobrali i poznati plod je rečenici kao vidite mi na drugu stranu, ovdje sam već pečenica. Bravo, da, tako je Gordana. Legenda je zabilježena i postoji, je li zabilježena, i kaže nam da i možemo zaključiti, je li, da je bila vjera Svetog Lovre u Isusa toliko jaka da kažu da ga ti plameni jezici uopće nisu dodirivali, je li, da nije osjećao, je li, od vjere i od ljubavi u Boga. I da se nekako na neki način čak malo dosađivao. On je zapravo bio biskupov pomoćnik i njegov je htio car prisiliti da proda sve zlato, ono, mislim, vrijedno crkveno blago. A on je ono što je bilo materijalno zapravo prodao i onda tom caru donio, kao doveo, ne donio, nego doveo sve siromaštvo.
To je naša glavna kazateljica koja nam glavu najveće. Da, to je jako lijepa priča, isto koju vežemo u Svetog Lovru. Ono što sam ja samo htjela reći, je li, kad sam rekla da se čak malo i dosađivao i kako ste vi, Gordana, rekli, nakon nekog vremena je svom mučeniku rekao pa daj sad okreni me na drugu stranu. Ili tako da vidite, neki sveci su isto imali tako smisao za humor. Da, ovo je lijepa priča sa blagom crkve i da, on je razdijelio u stvari, on je razdijelio to blago jer je dobro shvaćao da to nije prava vrijednost, ili ti zlatni kaleži, dragulji, i okupio je siromahe. I to ne sve vjernike, nego samo siromahe. Da. I kad su onda pitali ljutiti Rimljani gdje je blago crkve, onda je Lovr pokazao i rekao evo to je blago sa crkve. U biti možemo nekako zaključiti da su ljudi blago i u našim životima, jel da, samo trebamo znati svakog tako vidjeti istim očima. Evo, mi smo sad došli u sakristiju, evo, naša voditeljica će nešto reći o tome, a ja ću poslije zvoniti. Evo, tu držim baš kona pod zvona, evo sad ću malo pozvoniti. Evo, super. Sad su i anđeli čuli da Gordana zvoni i da ste nam došli u Varaždin. Možda nije poznato svima, ali za Varaždin jako često kažemo, i naši lokalni vodiči po gradu kažu da je Varaždin grad anđela. Pa ono što ovdje imamo od izložbenih predmeta, dva jako lijepa barokna anđela. Jedan nam je ovdje, na ovom crkvenom ormaru. I jedan je tamo iza Dražena na zidu, točno iznad Draženove glave, pa ako malo okrene kameru, onda će ga moći snimiti. Jedan mali anđeo. Ova prostorija u kojoj se sad nalazimo je još jedna obrambena kula, kao što je bila ona u kojoj je smještena cehovska soba. Znači, može se dobro vidjeti da je kružna, jeli, i da ima jako masivne zidove tamo gdje vidimo ove otvore ili prema ovim prozorčićima, da je kula jako masivna, debelih zidova. To je bilo jako važno za to vrijeme jer je turska vojska dolazila sa topovskim naoružanjem i dotadašnja gradnja, kao ona kula gotička u kojoj smo bili, najstarija kula u dvorcu, ne bi nikako dobro podnijela topovsku kuglu, jel tako? Jer je bila četvrtasta pa imala te slabe, kako bih rekla, pod pravim kutom rubove. I tada je zanimljivo je da je kako je promjenu načina ratovanja morala pratiti i promjena u modi gradnje, tako je, pa iz tog razloga praktično su kule postajekli, ta kružna kula koju vidimo ovdje sa masivnim zidovima. Takva moda gradnje je započeta bila jer je turska vojska dolazila sa topovskim naoružanjem i one dotadašnje kule, kako su građene četvrtaste i visoke, one su imale puno slabih mjesta koja ne bi podnijela, jeli, udare topovskih kugli, i moda gradnje, jeli, je pratila promjenu načina ratovanja. Zato kad imamo kružnu kulu, jeli, kad gledamo putanju kugle, nekako je ona kružna i obla, je puno manja opasnost, jeli, da odlomi neki ugao koji je na dotadašnjoj gradnji bio prisutan. Kroz ovu strijelnicu jako lijepo možemo vidjeti ove sačuvane takozvane bedeme, ove nasipe od zemlje.
i tu dolje kako se kamera pomiče ili u tim grabištima je bila voda, tu je bio taj vodeni pojas koji je opasavao stari grad. Sad momentalno u dijelu koji prikazuje jednu starinsku ljekarnu. Znači, evo, tu je ormar sa ljekarskim potrepštinama. Iza Dražena je mužar. Tu je jedan ljekarski stol. Evo, neka gospođa kaže nešto više. Evo, možemo izabrati u ovom ormaru. Znači, svi ovi predmeti su pripadali varaždinskim ljekarnama. Neki od njih su bile i samostanske. Tako i ovaj ormar lijepi. Ono što je ovdje zanimljivost su ove dvije male, mogli bi to nazvati prijenosnom ljekarnom. Imamo tu ovu dolje koja kad bi se zaklopila bi bila u obliku knjige sa malim staklenim bočicama sa pripravcima koji su najčešće bili biljnog porijekla, naravno ili mineralnog porijekla. Isto tako i ovaj gore. Ovaj predmet sa nizom tih malih bočica koje su određene, označene brojkama i znači sa strane imamo perom je napisano vrlo sitnim kaligrafskim slovima nam piše o kojem se preparatu radi u kojoj bočici. Smatra se ili da su ih nosili možda u neku kućnu posjetu ili su bili kao uzorci ljekarnicima kada su naručivali robu. Evo sada ulazimo u prvu prostoriju na drugom katu. Tu nas čeka jedna lijepa kružna šetnja. Iznad prostorije nam piše sala major ili velika sala, ta velika prostorija, pa uđimo. Nekako stanite tako jer ja ću onda spomenuti i luster jer je to zanimljivost da možete dignuti na njega. A u prozor će vam previše biti svjetlo, jel da to ne budete mogli, ha? Dobro, prozor ne možete. Ok, ja sad vidim šta snimate, škrinje se vide. Možda da pustimo da prođu posjetitelji, pa. Evo nas sada u prvoj sobi, na drugome katu, u prvoj stilskoj sobi, nazovimo ju tako. Ona pripada razdoblju renesanse, ali važnije od tog nekog stručnog pojma je da su svi predmeti koji su ovdje izloženi izrađeni u 16. stoljeću i su nastali u tome stoljeću. Pa možemo vidjeti, ima nekoliko jako lijepih škrinja. Jedan veliki ormar. Škrinja je bila jako važan predmet, komad pokućstva, bilo u siromašnim kućama, ali i u plemičkim kućama. Osim toga vidimo i jako lijepi pod koji je napravljen kao rekonstrukcija originalnog poda, znači iz vremena pregradnje u 16. stoljeću, kada su bili pozvani talijanski arhitekti i majstori da tu pregradnju izvedu. Tako je došao Domenico Dell'Alio i ostavio ovdje ovaj divan prozor, ne znam da li se može vidjeti zbog svjetla, koji je tipičan za to vrijeme, takozvana bifora, jeli se ta dva lučna otvore, on je s vanjske strane kao spojen, u središtu je jedan stupić. Tako mi taj prozor zovemo Dell'Aliev prozor, po arhitektu koji je ovdje radio i izveo planove za pregradnju. Osim toga je tu jako zanimljiv luster, odnosno svjećnjak, kojeg popularno nazivamo holandez, zbog toga što su se tajdeni radili u Nizozemskoj, znači Nizozemska je imala puno mjesta gdje su oni izrađivali. Kao što lijepo vidimo su svijeće voštanice stavljene i tako su nekada isto gorjele,
No podatak za koji ne znamo baš mnogi je da su bile jako skupe, tako da nikada noćima nije ostavljeno tako da svijetli i zbog toga da ne bi nastao požar, ali i zbog skupoće samih voštanica. Evo, u ovom malom hodniku imamo izloženo nekoliko streljačkih meta. Za sve one koji misle o kako lijepe slike imaju rupe, to su u stvari bile nagradne streljačke mete, jer je Varaždin imao streljačko društvo, je li, tamo na početku 19. stoljeća. Evo nas sada u baroknoj sobi, znači sad smo došli u 17. stoljeće, pa tako zaključujemo da svi izloženi predmeti su nastali upravo u 17. stoljeću. Ova soba zaslužuje tako, kako bih rekla, malo više pažnje, jer znamo i u medijima se isto jako često čuje da je Varaždin barokni grad, jer je sačuvano jako puno palača iz tog razdoblja i crkvi. Možda ovdje možemo istaknuti ovaj mali pozitiv, odnosno orgulje. Svi znamo za varaždinske barokne večeri. Ono što je zanimljivo za ove orgulje, one su, znači, izrađene u 17. stoljeću, još uvijek su u funkciji, malo su modernizirane, ali još uvijek se na njima može muzicirati. I ono što je zanimljivost ove prostorije je da se ponekad ovdje održavaju koncerti. Nadzlošci se svi maknu i pospreme, i nizovi stolaca i tu je jedan mali intimni koncert za jedno tako 30-40 osoba je održan. Varaždinske barokne večeri sam spomenula zbog toga što je vizual i onaj simbol na plakatima, ulaznicama fotografiran je upravo ovaj središnji dio orgulja. Nisam razumjela. Ja ne čujem. Šta je rekao Dražen? Najljepši orman ovaj tu. Znači, to je snimate ili slikate? Znači, tu imamo taj ormar, evo kaže Dražen, najljepši ormar. To je znači barokno vrijeme ili 17. stoljeće i tu možemo vidjeti ili tu malo već raskoš, pokrenutost linija, ili te zavojite stupove koji ga ukrašavaju. Ali jedan predmet koji zaslužuje pažnju se nalazi iza Dražena tamo. To je ova mala škrinjica, odnosno točnije rečeno ormarić, takozvani kabinetski ormarić. On je prilično vrijedan i bio je nekako statusni simbol u vrijeme kada se proizvodio u tom 17. stoljeću i u stoljeću kasnije. Samo vrlo, vrlo imućne obitelji su mogli imati tako nešto jer su postojala samo tri mjesta u Europi gdje su postojale radionice koje su izrađivale takve kabinetske ormariće. Ovo je nastao u Augsburgu, obložen je pločicama bjelokosti i onda su ugravirane neke biblijske priče. Ali ono što je zanimljivo je upravo to da ima niz tajnih pretinaca i malih ladica, tako da se mogao koristiti za praktične razloge čuvanja, možemo čak reći skrivanja, možda vrijednog nakita, nekih dokumenata ili možda čak ljubavnih pisama, tko zna. Da. Evo nas sada u 18. stoljeću. Ovo je isto jedna barokna soba, samo kasnije barokno vrijeme. I ovdje možemo skrenuti pažnju našim virtualnim posjetiteljima na neke lijepe i vrijedne predmete, budući ovako preko videa na blic posjećujemo muzeji. Primjerice lusteri, za razliku od onog mjedenog u onoj renesansnoj sobi, ovdje imamo jako lijepi luster od kristalnog stakla
Češke staklane su bile u stvari vrsne u proizvodnji takvih predmeta i ovdje na zidu je jedno ogledalo od Murano stakla. Oni koji su nekada putovali možda ili puno čitali znaju da kod Venecije je taj mali otočić Murano na kojem je najstarija povijest staklarstva praktički, možemo reći, u Europi. Tako da možemo obratiti pažnju na neke tako lijepe predmete. Ali ovdje je jedna dama koju ne smijemo propustiti i spomenuti. Znači, na ovom portretu ovdje, ako Dražen može zoomirati, znači tu nam je prikazana Marija Terezija. Nju smo spomenuli dolje na početku u povijesnoj sobi kada smo govorili o onom razdoblju u povijesti grada kada je bio glavni grad Varaždin. Ne znam da li to možemo vidjeti iz ovog kuta. Ovo je portret u paru, je li? Možemo vidjeti i po okvirima, je li, i po načinu izvedbe da je to nastalo u isto vrijeme kao par. To je suprug Marije Terezije, Stjepan Franjo Lotarinški. Rekli smo već dolje da je ona bila kraljica i carica. Znači, njihovim brakom su se velike dvije dinastije spojile, znači Habsburg i Lotringen. Tako da ona je vladala punih 40 godina. Zamislite, u to vrijeme žena na prijestolju, to je sigurno bilo izazovno. Znači, punih 40 godina vladavine uz 16 djece, koja su 16 djece preživjelo porod, jeli, i živjelo do neke dobi. Neki njezini sinovi su je naslijedili na prijestolju. Josip II. Je tako nastavio reformatorsko djelovanje koje je ona započela. Mnogi se pitaju koja je tajna njezinog vladanja. Ne, kao žena 40 godina sama vlada na prijestolju. I nekako je zaključak da je u stvari tajna, da se ona okružila jako dobrim i sposobnim savjetodavcima, suradnicima. Ali kako je uspjela u stolku djecu, mislim, djecu koja je 16 djece, ipak nije dobro. Pretpostavljam da je kao kraljica imala veliku svitu. Da. Mislim da je tu odgovor leži u tome da je bilo jako puno uposlenih guvernanti, čuvarica, učiteljica, dojilja i tko zna kakvih profila već stručnjaka za malu djecu. Da. Evo, pridružila nam se grofica. To je muzejska maca. Da, i ne samo muzejska, nego službena muzejska maca. Eto, grofica, morat ćemo ju pustiti. Ili ćeš biti još malo tu? Ha? Hoćeš tu malo još biti? I tako, grofica, da ona zna govoriti, ona bi mogla voditi posjetitelje. Znate zašto? Jer zna točno raspored kojim mi vodiči idemo. Točno zna koja je sljedeća prostorija, ali ona dođe s druge strane pa nas dočeka. Evo, sad ona ima svoju malu šetnju i razgledavanje. Svaki dan ima inspekciju. Je li dobro da sam ju donijela? Pušta dlake, ali dobro. Ma ovi, oprostite što ste mi... Evo nas. Sad smo tu u sobi rokoko. U rokoko sobi. Evo, gospodin će sad nešto reći. Znači... Samo izvršcima, tu su dva. To je Josip II. To su dva različita sina Marije Terezije. Mi smo znači sada tu u rokoko sobi, kako je Gordana rekla, tu smo pred samim krajem, već ide pred kraj 18. stoljeća. I ovdje imamo nekoliko jako lijepih primjera namještaja od uloženog drveta, od interziranog drveta. Ovako kad gledamo iz daleka, netko bi mogao pomisliti da je to oslikano. Ali to nije oslikano, nego je od različitih vrsta drveta jednom tehnikom ulaganja, je li, različitih vrsta drveta jednog do drugog, dobijen taj određeni motiv.
I sad će biti ovaj portret tu, može? A kad ste iz ove blizine, ako ga okrenete, koliko daleko on mora biti? Evo. Ne mogu to kažet. Evo ovdje na ovom portretu vidimo jednog od sinova Marije Terezije, to je Josip II. Znači on ju je naslijedio na prijestolju i nastavio je sa njezinim reformatorskim djelovanjem. A na ovom portretu je još jedan sin Marije Terezije, Leopold II. Tako prikazan je malo u maniri malog Mozarta, tako znamo iz onog filma Četverogodišnji mali Mozart, kako nam je izgledao. To je sad grupa Amerikanaca. Pa idemo. Mislim da smo snimili. Rekli smo za namještaj, za oni su bitni, za nju ne znamo ko je uopće. Ako hoćete, sad ne znam kroz ove hodnike, da ovo ložište, možemo snimiti ovo ložište, samo onako kao zanimljivost, pa dok su oni tamo moramo se požuriti. Evo, ja ću početi otvarati kad vi počnete snimati. Možemo to malo dinamično napraviti pa da ja vas pitam šta bi to bilo. Prvo ću ja otvoriti. Evo, tu imamo jednu malu zanimljivost za naše gledatelje. Da vidimo šta je ovo moglo biti, Gordana. Ovo je ložište koje je bilo, peći su obično bile u to vrijeme uz kućne strane, a onda su sluge bacale žari i tako grijale. Tako se grijala kuća, odnosno dvorac bilo što u to vrijeme. Super, pa i to znate. Pa mogli ste umjesto mene sve ispričati. Evo ga, da, tako kako je super Gordana rekla, da sluge znači ne bi ometale unutra dame, je li gospodu koji su provodili vrijeme ili kartali ili vezli, šta li već, se to moglo obavljati sa vanjske strane hodnika. To je isto Josip II. Josip II, tamo Josip II, samo u starijoj dobi. To je to. Možda ako, ovo je jako velika prostorija i tu ima jedna jako lijepa peć, ali stvarno jako lijepa peć, to je iz jednog dvorca. U okolici nisam sigurna koji je, pa neću reći. Čekaj, možda piše. Ne piše, piše samo da je. Jel snimate već? Evo tu imamo primjer jedne jako lijepe blagovone sa jako lijepom peći. Jedna kaljeva peć nam je ovdje, tako lijepe tirkizne boje. Tu smo već u klasicističkom razdoblju, znači sad smo poslije baroka i rokokoa. Tako da praktički mi već idemo polako, jeli, početku 19. stoljeća. Evo, mi smo sad u prostoriji sa oružjem. Tu su neke skupocjene puške. S jedne strane, s druge strane, zapravo evo, gospodin će nešto reći više. Evo, mi smo sada, znači, u prostoriji, u zadnjoj izložbenoj prostoriji u kojoj su nam izloženi najreprezentativniji i najvrijedniji primjerci iz zbirke oružja koje muzej čuva. Ono što je možda važno reći posjetiteljima kada dođu ili onima koji virtualno prate, je da ovo nisu svi primjerci, ovo nisu svi predmeti zbirke oružja koje muzej ima. Znači, postoje u svim ispod onih krovišta gore visokih, uređene su muzejske čuvaonice, odnosno depoji, gdje se čuva jako veliki broj predmeta niza zbirki kojima raspolaže kulturni povijesni objekt. Tako da ovo samo jedan, recimo, dio, ovo su predmeti koji su imali sreću i koji su odabrani za stalni postav. Znači, tu imamo izloženo oružje, hladno oružje, znači od 14. stoljeća nadalje, kasnije je vatreno, do negdje pred kraj 19. stoljeća. Ono što je Gordana spomenula, da ovdje imamo jako vrijedne puške,
Ovdje se zanimljivo približiti zbog detalja. Znači, to su lovačke puške. Mislim, na govorit ću kratko o ove dvije gore. To su lovačke puške koje su nastale u 17. stoljeću. Njihova specifičnost nekako je da su, znači, ukrašene skupocijnim materijalima, to su bjelokost i sedev. Izrađene su od drveta i čelika, ali ukrašene time. I ono što možemo pratiti ako priđemo bliže, niz tih malih figuralnih prikaza, znači imamo ornamente, različite vitice, rozete, ali imamo i figuralne prikaze gdje nam se prikazuju životinje, ali rekli smo da su lovačke puške, i ima prizora, znači, lovica u lovu. Pa tako ovdje na ovom kundaku gore, ako se može zoomirati, možemo vidjeti u gornjem dijelu, možemo vidjeti lovce, je li, kako ide na vepra, i uz lovca je lovački pas. A ovdje je naša znatiželjna maca Grofica dolje ispod kamere koja nas je došla obići. Isto tako na donjem dijelu kundaka vidimo jednu lisicu, je li, na koju je isto taj lovački pas došao odiza i grize joj uho. Osim toga, imamo tu isto prikaz vepra, malog medvjeda jednog, tako isto, to je ta specifičnost. Od ostalih predmeta ovdje, Dražen je govorio o filobagdama kada smo ušli, kako ih on pamti iz jednog filma. Helebarda je zanimljivo, u stvari, oružje koje ima nekako ima trostruku namjenu, rekli smo to, 3-1, kako danas kažemo. Ovo je jedan jako istaknut primjer po izradi polena metici i tako nam tu u središnju pojedu. Znači, helebarda ima tu jedno kao koplje, tako i svaka ima koplje. Onda ima jednu puku s jedne strane pod kopljem, a s druge strane nešto kao sjekiricu, recimo, kao malu sjekiru. Znači, helebarde su se koristile u okršajima pješadije sa konjenicima, pa tako kad se konjenik približavao, on je mogao biti dočekan na to koplje. Ovom pukom se on kačio, malo zahvaćio i mogao se srušiti za konja, a sjekiricom, jer sjekira onda služila dramatičniji dio mjela voda. Evo maca. Ovdje imamo jedan jako zanimljiv predmet, ne znam da li će se moći vidjeti dobro u klini, ovo je šap za šetnju. Sa ove strane tražite. Vidite? Da. Znači, ovaj predmet koji nam je drugi od dolje, to je jedan štap za šetnju. Pa se onda možemo zapitati, a šta bi štap za šetnju radio u zbirci oružja? Pa zato što je štap po potrebi mogao poslati oružje. Da, to je točan odgovor. Da prevoze i izvlače u stvari, i to je poput nekakvog valjda ili mača ili nečeg tako izgledalo, pretpostavljam. Znači, kada bismo ga rastvorili, tu se malo vidi jer je u jednom dijelu, jedno tako 7-8 cm je otvoren, tu vidimo tu oštricu. Znači, kada bi ga otvorili, bi bila unutra je oštrica i to trobrida, znači sa tri brida. Tako da je štap bez kojeg gospoda u stara vremena nisu izlazila uopće u šetnju, to je bio obavezan jedan dodatak, znači da je tu štap i da je cilindar ili polucilindar, da se pokrije glava, i taj štap za šetnju je mogao postati oružje. Evo nas, mi smo sad natrag na prvom kaltu i ovdje imamo još niz od 4 preostale stilske sobe. Kad bismo pogledali na ovim natpisima, piše historicizam, znači to je stilski namještaj koji se oslanja na stilove iz prošlosti, pa tako piše dole neobarok. To smo vidjeli gore kao barokni namještaj. Bila je moda, ovaj znači već sredina 19. stoljeća, vrijeme historicizma, znači bila je moda da se
namještaj radi po uzoru na neko staro vrijeme, na neko vrijeme koje je već prošlo. Pa tako tu imamo jedan primjer historicističkog salona. Može. Znači, vrijedi reći da na portretima koje smo sretali kroz hodnik drugog kata, kao i ovdje na prvom, posjetitelji se mogu pitati koga prikazuju ti portreti. To su mnogi zaslužni građani grada Varaždina i plemstvo gore isto tako. Ovdje imamo jedan portret koji će za one koji se bave glazbom u bilo kojem obliku biti zanimljiv. Zato je ovo Leopold Ebner. On je bio jedan isto zaslužni Varaždinac. Bavio se skladanjem glazbe za orgulje i bio je vrsni orguljista, znači on je izvodio glazbu na orguljama, isto tako i komponirao. Može. Evo ovdje imamo još jedan primjer Blagovone. Znači tu smo u vremenu sve bliže našem vremenu danas, tako da u našoj šetnji kroz povijest se polako približavamo našem vremenu. I ovdje je jedna Blagovona kako stoji u Altdeutsche, taj Altdeutsche znači nekakva njemačka renesansa. Kako je recimo u to vrijeme sredine 19. stoljeća Blagovona mogla izgledati. Znači možda je za posjetitelje naše bitno, nekako svi kada dođu vole vjerovati da je to bilo tako onda kad su oni neki tu živjeli, ali to nije bilo tako. Treba napomenuti da je ovo muzejski postav, znači da je to koncepcija po kojoj je tada stručni kadar i naši tadašnji kustosi su odlučili da tako budu razmišljeni predmeti nekako po povijesnim razdobljima, odnosno po stoljećima. Evo nas sada u zadnjoj stilskoj sobi u nizu. Tu smo već praktički na početku 20. stoljeća, to je sada soba i tu možemo vidjeti, kao što je bio prvi kadar, uveden jako lijepi kamin, mali sa motivima suncokreta. I na namještaju, znači na zavjesama i na ovom stolnjaku, možemo vidjeti tipične motive toga vremena, znači te vitice biljne, spirale, tu jednostavnost. Nekako stil koji se želio obračunati sa svim stilskim razdobljima u prošlosti i stvoriti nešto novo i svoje. I puno jednostavnije nego što je od ovih dosadašnjih stilova. Da, puno jednostavnije. Puno jednostavnije, tako i u arhitekturi tog vremena je nekako misao bila da se izbaci sve nepotrebno, kad gledamo samo pročelja. Ne? Da se sve nepotrebno izbaci. I ta motivika je tipična, da su takve vitice, da je cvjetno, da tako vegetabilno. Možeš Goga? Evo, mi smo sad u prostoriji u kojoj opisuje kulturu odijevanja Pa tamo recimo od 17. stoljeća. Od 17. pa prema našem domu polako. Dobro. Možda vrijedi reći. Varaždin i okolica Varaždina. Pa da, neke iznosti pokazuje čak i modu koja su se u to vrijeme nosila u Beču, grad za Budimpešti ili Parizu. Mnogi predmeti koji su ovdje izloženi su nastali ovdje, znači lokalno, a neki su tako uvozili, jer iz najvećih modnih centara tada, a to su bili Pariz, Beč i Budimpešta. I sve ovo što vidimo ovdje je ilustrirano u stvari kako su se bogati građani tada, jeli,
zanimljivo je bilo kako su se oni mogli odijevati. Znači sve što vidimo izloženo je iz varaždinskih nekako obilje, znači ovaj kraj. Tu se čuje i glazba, jer da se čuje glazba koji je dio muzijske komande, da malo potpuni oživlje. Imamo jedan novi ormar koji je dio ponude za posjetitelje, gdje se oni mogu malo dodatno izuzivati, ali isto tako i za bar. Pa tako imamo nekoliko edukativnih igara na tabliku i na ovom posebnim naučalama, ali ono što nam je ovako najvidljivije sada za snimanje je možda ova ponuda. Ovo je recimo, onda je jedan prsluk muški, znači kuteta piše kao da držite dahte, je to užasno bilo teško oblačiti, morala se žene zadržavati dah da bi im se otegao, na neki način otegao struk, da bi bile što uže u struku, a što recimo u nekim razlogima se čak i znači, naglašavali bokovi, naglašavalo gornji dio, a moralo struku je morala biti jako stegnuta i niska. A evo, tu je jedna kapita. Znači ideja ovih predmeta je da se posjetitelji mogu fotografirati, da mogu si staviti kozet ili prslučić ili kapicu i da mogu napraviti sliku za uspomenu. Mogu li ja Gordani ponuditi da joj stavim kapicu da bude snimljena? Može. Kako to izgleda kad nam dođu posjetitelji? Lijepa. Gordana, ali tebi je ovo gore poznato iz jednog filma. Ne, ovo je do tebe, to. Pa, stari film, recimo ono da bi tako. A ima jedna glumica koja je to koristila. Ne znam o kojom misliš. Brod koji je potonuo. Titanik. Tamo se u jednoj sceni jako lijepo vidi i da žena nije nikad mogla sama odjevati korzet. Znači morala je biti ili sluškinja s njom ili mama ili sestra i prilično veliku snagu upotrijebiti da stegne te bluzice. Znači tijelo je jako patilo i čak i u vrijeme dok su oni bili moderni su ih zvali s pravama za mučenje. Ali mi ćemo sad preći na nešto ljepše, na jedan dražasni šeširić da Gordani nekako ispadne kostane. U jednom povijesnom izdanju. Evo, super, a ja da slijedim Gordanu, postaviti si recimo ovaj tako tko nam dođe, nekad. Pravi manđivoničari. Nekad, za uspomenu posjetiteljima. Eto ga. Eto, super da smo to, ja mislim da je to dobro. Da. Je. Ali svi se boje divati. Jako, baš je jako lijepo stvarno. Šta ćemo tamo onda, sad smo tu nešto o korzerama rekli. Jeste vi uspjeli snimiti ovako malo da se vidi što ima? Sad ću proći. Može. Ja bih tamo rekla nešto o... Da. Sada možemo malo vratiti na ovu, na barok i na deciziju da nešto kažemo. Pa to bude predetaljno, onda bi o svim stilovima trebalo reći. Ja, vi kad ćete, hoćete moći snimiti ovako ili ćete stati negdje? Proći ću kroz. Da, onda dok vi prolazite, malo pod isto škripe, ne veze, meni je to simpatično. Onda ja mogu reći, ne znam, da osim odjevnih predmeta je tu modni pribor dodatni, pa tu nešto ne znam. Možete onda ispred mene hodati. Ja bi baš iza vas, moram se. Dobro, da. Onda ćemo i za... Nek ide prvo slika, pa onda glas. Da snimate? Da, snimate. Evo, tu jedna mala kružna šetnja, kroz ovo još jednu kružnu kulu, gdje nam je smještena kultura odjevanja. I tu je jedan mali kutak, jedan kao vide marijski salon.
Što se tiče izložaka ovdje, rekli smo ono u samom uvodu nekoliko riječi. Znači, osim odjevnih predmeta, nekoliko korzeta izdvojenih, jednog muškog prskočića i štapa za šetnju koji su najstariji predmeti ovdje. I osim haljina koje ćemo vidjeti u našoj šetnji dalje, imamo i ostali modni pribor. Znači različite, različite vodne dodatke, suncobrane, šeširiće. Lepeze koje su bile neizostavne. Lepeze, tako je, godine bile su neizostavne lepeze. Imamo nakit, isto tako. I ono što je zanimljivost možda u ovoj vitrini ovdje, to će možda biti našim virtualnim posjetiteljima zanimljivo. Imamo takozvane plesne redove, kako se može snimiti u vitrini. Znači, plesovi su bili neizostavan dio društvenog života. I svatko ko je nekako držao do tog društvenog ugleda je želio učestvovati na plesu. I onda imamo ove male knjižice, vidite ovdje, i piše na njoj plesni red, koji su plesovi prije odmora, koji su plesovi poslije odmora, a negdje ima, vidite, mala olovčica, pa tako u plesnom redu bi se zapisalo ime plesača. Tako da svi koji bi htjeli plesati sa istom damom, ona je već imala svog, recimo, džentlmena za taj jedan određeni ples. Na neki način se tako možda su se i neke nesuglasice izbjegavale. Mm. Evo, tako tu imamo tih nekoliko primjera plesnih redova. Ovo je pretpostavljam torbica. To je mala torbica, tako je. To je mala torbica, tu imamo još neke, ako snimam draži. Naravno. I ovo što je možda jedna zanimljivost i specifičnost, ovakvi držci, stalci mali, su bili jako važni jer to su bili mali stalčići kao držači za buket, znači za cvijeće. Da se ne drži u ruci, nego se držalo u tom malom stalku, u držku za buketić cvijeće. Evo, i sad ćemo doći do jednog dijela koji nam je ovako za povijest važan, koji je važan za povijest Hrvatske. U ovom dijelu kulture odjevanja spominje se Ivan Kukuljević-Sakcinski. Ivan Kukuljević-Sakcinski živio je u 19. stoljeću, bio je plemić. Jako je bio višestran, pa tako... Dobro, ne stilo je struje. Aha, to ćete malo... Pa jedan. Uglavnom. Sad ćemo samo... Mogu nastaviti? Znači, tu možemo jako lijepo vidjeti kako se plemstvo 19. stoljeća odjevalo. Znači, to je odjeća koja je pripadala Sakcinskom i sve je originalno, osim ovih dva para čizama koje su napravljene kao dopuna. Za njega moramo reći da je ostavio sa osnovnim licima neizbrisiv trag, jer je nekako na njegovo zalaganje i govorom njegovim u saboru odlučeno da hrvatski postane službeni jezik. Tako, to je znači sredina 19. stoljeća. I tu imamo, Draža prikazuje rukopis za taj govor, jednu grafiku na kojoj vidjeti Sakcinskoga. Hoćete da još kažemo one odjeće za kampanje? Može. Oružje smo riješili, znači da smo na kraju. Koji su se koristili u to vrijeme, znači i dodataka za plivanje.
Evo, to su jedne naočale od prije stotinja godina. Sunčane. Koje su vrlo moderne. Tako je nekako i bismo i danas u nekog optijeku mogli naći kao po nekoj retro modelom. Da, znači nekad je odjeće za kupanje izgledala tako. Bilo je, ovo je bilo sašiveno od lana, to je jedan mali dječji i ovo je ženski od lana. A lan kad se namočio u vodi je bio jako, jako težak. Tako da ja mislim da su se oni više mogli ovako u plićaku malo namakati nego i plivati. Jer to je jako teško da bi povlačila na dno. I to su tigrice koje se koristili kao na našoj vrtići. Koje bi se na ruke zavezala i tako bi održavala. I jedan šlov, kako bi rekli. To je to. Sve smo uspjeli. Goga, zatvori video. Evo, dragi naši, to bi bilo za ovaj put to. Dalje nas gledajte, šerajte, lajkajte i zahvaljam nam radni vodičici. Evo, gospođa Arijani, puno uspjeha i daj mi također vam puno uspjeha. I evo, još nešto da... I puno, puno putovanja i puno posjeta različitim muzejima. Da, evo. I naše male znak pažnje. To su naši QR kodovi za Instagram i za YouTube. Hvala, hvala lijepa. Tako da se, evo, da se pretplatite i da nas pratite. Hvala, i vi. Hvala što ste bili. I dalje dijelite, možete to nekom pokazati. To su inače samo lijepi modeli, možete si nalijepiti na nešto pa možete tako dalje dijeliti. Super, hvala puno. A možete i skenirati. Mogu i skenirati. Da, pozvat ću vam u mail. Može. Ok, to je to. Uvijem ja dala posao. Aha, može.